Znači, kao prvo, nije to stadion niti igralište NK Zagreba, nego vlasništvo je Grada Zagreba. I NK Zagrebu je istekao ugovor još za vrijeme prethodne vlasti. Mi smo i formalno taj ugovor otkazali, međutim, NK Zagreb se ne želi iseliti iz Zagrebella. Vi znate vrlo dobro šta ja mislim o vodstvu NK Zagreba, odnosno o nogometnom tajkunu koji je zapravo uzurpirao slavnu povijest tog kluba. I taj prostor je ponavljan u vlasništvu Zagreba i Zagreb je sudskim putem tražio da se iseli NK Zagreba tamo. Ne slažemo se sa odlukom Trgovačkog suda i idemo sada na Visoki trgovački sud da se to riješi. Znači, još jednom ću ponoviti, taj ugovor je istekao, taj ugovor je otkazan, to je objekt u potpuno vlasništvu Grada Zagreba, ja sam uvjeren da ćemo to na kraju otkazati. Rekao sam već, ide žalba Visokom trgovačkom sudu i nećemo odustati dok se konačno to ne vrati u posjed Grada Zagreba, jer je to u vlasništvu Grada Zagreba.